kao evociranje uspomena na mjesto i vrijeme gdje su nekad živjeli. Druženja su uvijek dobrodošla. Stoga i ovo druženje. Da se nađemo oni koji se nisu vidjeli godinu, 5, 10, 15, pa i više. Želim da nam ovo druženje protekne u dobrom raspoloženju. Želim da ovakva druženja postanu tradicionalna, pa da svake godine imamo jedno ovako. Ovom prilikom treba se prisjetiti i svih onih koji su nekada živjeli ili se rodili na ovim prostorima, a koji sada nisu više među nama. Stoga smo inicirali jednu ideju koja se počela realizirati. Obišli smo sve 3 vjerske konfesije, da oni svako na svoj način da pomen svima onima koji su ovdje živjeli i žive. Danas smo to već učinili u Bosansko-brodskoj džamiji, sutra u pola 11 u katoličkoj, a u isto vrijeme u pravoslavnoj crkvi. Stoga pozivam sve one koji su raspoloženi da uz članove organizacionog odbora posjete i ove 2 konfesije. Toliko, a sada...
Hrvatski